kao? Ne možeš. Hej, ćeš letak? Ma ti će se moći, ja sam čuo. Dobro, hvala svima za početak što ste došli na konferenciju za medije Možemo za ove europske izbore. Mi idemo inače po cijeloj Hrvatskoj za ove izbore, predstavljamo svoj program. Program je utemeljen zapravo na ono što smatramo da su uistinu stvari koje brinu najveći dio građana, to su stvari koje rade za bolji standard građana. Najviše teme kojima se bavimo su stanovanje, o tome će govoriti nešto kasnije Maja, to su onda ulaganja u željeznice, bolji javni i priuštivi prijevoz za građane. Mi smo na ovom putu išli željeznicama gdje god smo mogli, makar je to bilo izrazito sporo, znate i sami, ne treba o tome puno govoriti, ali želimo naglasiti da je uistinu potrebno investirati u željeznice i u priuštivi prijevoz koji je devastiran u Hrvatskoj i u ovom dijelu regije. Govorili smo o stvarima kao što su ulaganja u socijalne usluge, u zdravstvo, dakle u sve one stvari koje će poboljšati život naših građana i građana. To je izrazito bitna za budućnost i planeta i ljudi, a to je prilagodba na klimatske promjene. Evo upravo danas, kako sam čula, je upaljen ponovno narančasti alarm za sjeverni Jadran i to je situacija koja je postala već svakodnevica. U Hrvatskoj se, nažalost, pa i u cijeloj Europskoj uniji i svijetu, ljudi suočavaju sa sve većim i većim problemima klimatskih promjena i ono što mi kao stranka zagovaramo je da se radi na značajnom ulaganju u infrastrukturu za prilagodbu klimatskim promjenama. Desnica to ne radi u ovoj europskoj kampanji. Desnica je ta koja stalno govori da trebamo ili usporiti ili zakočiti sa zelenom tranzicijom, a to je ono što mi smatramo uistinu neodgovorna politika, jer kažem, pogotovo naši gradovi imaju velik rizik od klimatskih promjena i mi zaista ne radimo, ne investiramo dovoljno da izgradimo otpornost. Ono što mi, što su naše politike, i fokusirat ću se na dvije. Prva je to da mi tražimo s europske razine da se izravno financiraju gradovi, dakle izravno, ne preko države, kako bi se mogli efikasnije i brže boriti protiv klimatskih promjena i kako bi mogli ulagati u infrastrukturu kao što su recimo vodna infrastruktura za borbu protiv poplava, kao što je ozelenjavanje gradova i kao što je primjerice infrastruktura za podizanje, koja se suprotstavlja podizanju razine mora. To je dakle prvi zahtjev i smatramo da su gradovi najbolji i najbliži problemu i najbolje mogu zapravo iskoristiti taj novac. To je dakle naš prvi zahtjev. A drugi je da tražimo jačanje civilne zaštite na razini Europske unije i pogotovo jačanje europske flote za zaštitu od požara. I mi držimo da bi, odnosno tražit ćemo, da jedan od regionalnih centara za gašenje požara, s obzirom na veliko iskustvo Hrvatske, bude upravo u Hrvatskoj, kako bi se solidarno i u Hrvatskoj i u cijeloj Europskoj uniji zapravo mogli boriti protiv požara i mogli graditi otpornost na klimatske promjene. Evo, toliko o politici otpornosti na klimatske promjene.